U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, evo sa mnom su danas Lovro i Luka. Ponovno ćemo pokazati jednu vježbu kroz koju možemo raditi dinamičku tehniku sa donošenjem odluka. Dakle, zadatak je sljedeći. Igrači će imati vođenje kroz, naravno koje trener postavi. Za sad mi ćemo raditi vanjska, unutarnja, desna, lijeva. Dakle, s vanjskom prolazim, sa unutarnjom zaustavljam. Kad dolazim do kraja, moram pogledati koja boja svijetli na podu i prošprintat kroz taj gol. Ukoliko se radi o narančastom i o žutom, vodimo lijevom nogom. Ukoliko se radi o zelenom i o plavom, vodimo desnom nogom. Odmah upozoravam, dakle, greške koje se događaju, odnosno stvar koju možemo unaprijediti je sljedeća. Prije nego što dođem do kraja, dižem pogled i gledam na pod koji se tamo nalazi, na placepod koji se nalazi tamo. Dakle, nemoj izaći do kraja pa onda donositi odluku, nego si kupi vrijeme na način da si dignuo barem oči gore, pogledao, vidio boju i krećeš u šprintu. Može? Naravno, ovo sad možemo nadograditi dalje sa tako da postavimo gol i vratara na gol ili dva gola, pa je dalje možemo staviti podove u gol i reći blaze podove u gol i reći koja boja svijetli, tu stranu moramo gađati. Za sad ćemo pokazati samo ovu inicijalnu varijantu. Dakle, pripremi se i kreći. Može? Sprint je kroz taj gol, super, vraća se nazad, može, kreći. Bravo. Odlično, može. Odlično, može. I dobro, tu ćemo zaustaviti. Ok, Petračija, daj loptu, molim te, gurni tu do Lovre i odi tamo na palačinku. Ok, sada će zadatak biti nešto teži i nešto drugačiji i naravno sve ove prijenose koje smo do sad radili sad ćemo ubaciti još sa suprotstavljanjem, odnosno sa protivnikom. Dakle, zadatak je sljedeći. Krećem u vođenje, kad dođem do kraja dajem pas na Petračiju. Zaustavljaš loptu, ukoliko radimo sa starijim uzrastima i ukoliko smo sigurni da mogu dati pas iz prve, može iz prve. Za mlađe uzraste ne. Zaustavljaš loptu, vraćaš povratnu loptu prema njemu. Dobro. Tvoj zadatak je da pogledaš tek kad si vratio loptu si aktivan. Tvoj zadatak je da pogledaš na pod, na blaze pod, vidiš koja boja svijetli i u šprintu prođeš kroz taj gol. Prije nego što te Luka dotakne rukom. Dobro. E sad, greške koje će se događati, daj mi loptu molim te. Igrač koji je tamo na povratnoj lopti, ukoliko dam ovakvu loptu i krenem u šprintu prema tebi, radiš slekove odmah. Dobro, znači zaustavi loptu, daj mu čvrst pas i tek onda si aktivan. U protivnome, on ne može, nema teorije da prođe kroz gol. Da li je sve jasno? Ok, pripremi i može. Kreći. Pas, zaustavi, povratna i šivaj prema njemu. Ok, super, vrati povratnu, zamijenit ćemo. Naravno, kad krenemo s ovom vježbom, ovisno o uzrastu, o kvaliteti i tako dalje, varirat ćemo sa udaljenosti kako bi dali dovoljno vremena igraču koji radi da može, ukoliko napravi prijenos odličan, da može stići kroz gol. Ono što je moj naputak je sljedeći, slušamo, probaj napraviti prijenos jednom nogom i prvi dodir odmah drugom nogom. Da ne gubim međukorak. U smislu, ako idem na narančastu ili žutu, napravi prijenos lijevom i prvi dodir desnom. Ako idem na zelenu ili plavu, napravi prijenos desnom i prvi dodir lijevo. Dobro, to će nam kupiti taman te pola sekunde koliko nam treba da prođemo. Može, kreni. Ok. U ovom slučaju trebalo bi još pomaknuti malo igrača koji daje pas, 2 koraka iza, da imamo dovoljno vremena da igrač stvarno može proći kroz te golove. Dečki, hvala, bilo je ok, hvala vam. Ako vam se svidio video,
Nemojte ga zaboraviti lajkati, svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.